Od plemena koja trulo meso smatraju božanskom delicijom, do cijelih zajednica koje 24 sata poštuju apsolutnu tišinu pod kaznom duhovne smrti, do rituala gdje se bebe bacaju iz hramova visokih 15 metara, planet je dom običaja koji dovode u pitanje sve što mislimo da znamo o ljudskoj prirodi. U najudaljenijim kutovima svijeta, milijuni ljudi prakticiraju tradicije koje su preživjele tisućljećima, rituale koji su nama nerazumljivi, uznemirujući, čak i makabrični, ali koji za njih predstavljaju samu bit njihovog identiteta, njihovu povezanost sa svetim i njihov način razumijevanja života i smrti. Ovo nisu samo antropološke zanimljivosti ili ostaci prošlosti. To su živi običaji koje danas prakticiraju zajednice koje su se oduprle globalizaciji, modernosti i pokušajima promjena. Neki uključuju ekstremnu, dobrovoljno traženu bol, drugi dovode u pitanje naše najosnovnije pojmove o higijeni, sigurnosti ili čak zakonitosti. Ali svi imaju nešto zajedničko. Otkrivaju beskonačnu ljudsku sposobnost stvaranja smisla u naizgled besmislenom, pronalaska svetog u onome što smatramo odvratnim. Ono što ćete saznati nije fikcija. To su dokumentirana izvješća, stvarne fotografije, svjedočanstva iz prve ruke putnika, antropologa i novinara koji su svjedočili tim praksama. Neki će vas natjerati da se zapitate o granicama kulturne tolerancije. Drugi će vam jednostavno zalediti krv u žilama. Ali svi će vam pokazati da je čovječanstvo daleko čudnije, raznolikije i neshvatljivije nego što ste ikada zamišljali. Deseta Tanzanija. Hadza i umjetnost jedenja trulog mesa. U prostranim savanama sjeverne Tanzanije, gdje se krajolik beskrajno proteže pod neumoljivim suncem, živi jedno od posljednjih plemena lovaca sakupljača na planetu. Hadza naseljavaju ove krajeve više od 10.000 godina, održavajući način života koji se nije promijenio otkako su naši preci napustili špilje. Ali nešto u njihovoj prehrani prkosi svoj zapadnoj logici. Smatraju da trulo meso nije samo jestivo, već prava delicija. Kada se muškarci Hadza vrate s uspješnog lova, svježe meso se odmah konzumira. Ali ono što ostane ne baca se niti konzervira solju ili dimom, kao što bi to učinile druge kulture. Ostavlja se na otvorenom pod žarkim afričkim suncem, gdje muhe i drugi insekti polažu jaja. Tijekom dana, čak i tjedana, meso se polako raspada, razvijajući sluzavu teksturu i miris koji bi svakog zapadnjaka natjerao na povraćanje. Za Hadza ovaj proces nije nemar ili očaj. To je tradicija. Trulo meso, koje nazivaju nyama mbovu, smatra se hranjivijim od svježeg mesa. Vjeruju da raspadanje oslobađa dodatne hranjive tvari i da njegovo jedenje jača imunološki sustav. Trudnice ga posebno traže, uvjerene da će pružiti dodatnu snagu njihovim nerođenim bebama. Ritual konzumacije ima svoje protokole. Stupanj truljenja se pažljivo ispituje, najveći crvi se uklanjaju, iako se mali jedu zajedno s mesom, i hrana se žvače polako, uživajući u svakom zalogaju kao da je najfiniji odrezak. Djeca od malih nogu uče razlikovati pravilno trulo meso od onog koje se previše raspalo, čak i po standardima Hadza naroda. Znanstvenici koji su proučavali ovu praksu otkrili su nešto iznenađujuće. Hadza narod praktički ne pate od gastrointestinalnih bolesti. Njihov crijevni mikrobiom, stvoren generacijama konzumiranja trule hrane, daje im gotovo nadljudsku otpornost na patogene koji bi ubili bilo koga drugog. Ono što je za nas otrov, za njih je lijek predaka. Deveta Indonezija. Dan kada Bali postaje otok duhova. Svake godine na rajskom otoku, Baliju, dogodi se nešto što potpuno paralizira 4 milijuna stanovnika. Točno 24 sata cijeli otok pada u takvu apsolutnu tišinu da se može čuti otkucaj srca Kopiova. Niti jedno svjetlo se ne pali, niti jedna riječ se ne izgovara i nitko ni pod kojim okolnostima ne napušta kuću. Ovo je Njepi, dan potpune tišine, gdje kršenje pravila nije samo zabranjeno, već može imati razorne duhovne posljedice. Priprema za ovaj ritual počinje tjednima unaprijed. Ulice su ispunjene bojama i bukom tijekom Ogoh Ogoha,
kada se podižu ogromni demonski kipovi koji predstavljaju zle duhove. Ove groteskne figure, neke veličine malih zgrada, paradiraju ulicama u bučnim i kaotičnim povorkama. Cilj je napraviti toliko buke da se svi demoni na otoku probude i izađu iz svojih skrovišta. Tada dolazi majstorska obmana. U zoru na Njepi sve aktivnosti naglo prestaju. Svjetla se gase, motori se utišavaju, glasovi utihnu. Balijci vjeruju da će demoni, otkrivši da je otok naizgled pust, otići u potrazi za življim mjestima. Tijekom tih 24 sata Bali mora izgledati potpuno nenaseljeno. Pravila su nefleksibilna. Nema razgovora, paljenja svjetala, izlaska iz kuće, korištenja interneta, kuhanja na vatri, rada. Čak se i međunarodna zračna luka potpuno zatvara. Tradicionalni stražari zvani pecalang patroliraju praznim ulicama, osiguravajući da nitko ne prekine tišinu. Svatko tko bude uhvaćen u kršenju pravila može se suočiti s ekstremnim ritualima pročišćenja. Za otok koji napreduje zahvaljujući turizmu, ova tradicija predstavlja višemilijunski ekonomski gubitak. Hoteli ostaju mračni, restorani zatvoreni, a plaže prazne. Ali Balijci radije gube novac nego riskiraju gnjev duhova. Vjeruju da ako ritual ne uspije, cijeli otok bi mogao pretrpjeti prirodne katastrofe, bolesti ili lošu sreću sljedeće godine. Ono što je najuznemirujuće je preciznost kojom se provodi. Satelitske snimke pokazuju kako Bali doslovno nestaje s karte tijekom Njepija. Svjetlosno zagađenje svedeno je na nulu, kao da je otok izbrisan iz postojanja. U doba stalne globalne povezanosti, 4 milijuna ljudi dobrovoljno odlučuje potpuno se isključiti iz svijeta, vjerujući da će ih njihova kolektivna šutnja zaštititi od sila za koje ostatak svijeta čak ni ne vjeruje da postoje. U dubinama ljudskog iskustva postoji područje gdje se patnja i sveto isprepliću na načine koji prkose svakom zapadnom shvaćanju. To su mjesta gdje se bol ne izbjegava, već se traži, gdje se rane ne liječe, već se slave, gdje se ugrožavanje vlastitog života smatra najčišćim činom odanosti. U tim ritualima granica između vjere i ludila potpuno nestaje. Filipini. Razapeti na Veliki petak. Svaki Veliki petak, u malom gradu, San Fernando, sjeverno od Manile, ponovno se izvodi najbrutalnija scena u kršćanskoj povijesti. Ali ovo nije kazališna predstava niti simbolički prikaz. Čavli zabijeni u dlanove su pravi, krv koja kaplje s križa je autentična, a bol koju doživljavaju volonteri potpuno je ista kao ona koju je osjećao Isus Krist prije 2000 godina. Praksa je započela 1961. godine, kada je Artemio Añoza, mještanin, obećao da će se razapeti ako se izliječi od teške bolesti. Oporavio se i održao obećanje. Od tada svake godine deseci Filipinaca traže da budu prikovani za teške drvene križeve, a zatim ih nose prašnjavim ulicama dok krv natapa njihove bijele haljine. Ritual slijedi specifične protokole razvijane desetljećima. Volonteri poste tjednima, pročišćavajući svoja tijela i duše. Rano ujutro na Veliki petak odjevaju se poput Krista, s bijelim haljinama i krunama od pravog trnja koje im probijaju čelo. Zatim hodaju bosi ulicama, noseći križeve teške više od 50 kg, dok ih tisuće gledatelja prate u procesiji. Najšokantniji trenutak događa se na umjetnoj kalvariji izgrađenoj na periferiji grada. Ovdje lokalni liječnici, koji sudjeluju iz godine u godinu, pažljivo zabijaju 10-centimetarske čavle od nehrđajućeg čelika kroz dlanove volontera. Zvuk udaranja čekića o metal, prigušeni krici boli i trenutno izbijanje krvi stvaraju prizor koji zauvijek obilježava one koji mu svjedoče. Neki ostaju prikovani minutama, drugi satima. Mole se, plaču i dosežu stanja religijske ekstaze koja svjedoci opisuju kao nadnaravna. Njihova lica, u početku iskrivljena boli, postupno poprimaju čudan spokoj, kao da su nadišla ljudska fizička ograničenja. Liječnici potvrđuju da su rane stvarne i potencijalno opasne po život. Rizik od infekcije, gubitka krvi ili trajnog oštećenja živaca je stvaran. Svake godine neke razapete osobe moraju se spustiti u hitnim slučajevima, ali većina dovrši ritual bez ozbiljnih posljedica. Ovu zaštitu pripisuju božanskoj intervenciji. Za sudionike,
Fizička bol samo je prvi korak prema neopisivom duhovnom iskustvu. Govore o vizijama, izravnim razgovorima s Kristom, osjećajima levitacije ili obavijenosti svjetlošću. Mnogi opisuju trenutak raspeća kao najljepši u svojim životima, unatoč ekstremnoj patnji. Indija. Leteće bebe Karnatake. U južnoj indijskoj saveznoj državi. Karnataka postoji ritual koji zapadnjačke roditelje užasava. Bacanje beba s krova hrama visokog 15 metara, uzdajući se da će ih plahta raširena ispod uhvatiti. Ova praksa, stara više od 700 godina, odvija se tijekom godišnjeg festivala Navratri, kada se stotine obitelji redaju kako bi bacile svoju djecu u prazninu. Ritual se temelji na lokalnoj legendi koja govori kako su tijekom strašne suše seljani obećali da će svoju najdragocijeniju djecu prinijeti bogovima ako padne kiša. Kad je konačno pala kiša, protumačili su to kao demonstraciju svoje apsolutne vjere, bacajući svoje bebe s najvišeg hrama. Čudom su sva djeca preživjela, a tradicija se od tada održava kao jamstvo dobrog zdravlja i blagostanja. Odabrane bebe imaju od 6 mjeseci do 2 godine. Njihovi roditelji ih nose uz stepenice hrama, dok tisuće vjernika pjevaju i bubnjaju ispod. Na krovu svećenik blagoslivlja dijete i šapuće mu molitve na uho. Zatim, bez daljnje ceremonije, otac uzima bebu i baca je preko ruba. Trenutak lansiranja je neopisiv. Beba pada u slobodnom padu gotovo 3 sekunde, vrišteći od užasa, dok gomila ispod viče mantre i molitve. Velika plahta, koju drži 12 muškaraca, navodno ublažava pad. Organizatori inzistiraju da nikada nije bilo smrtonosnih nesreća, iako priznaju da su neka djeca zadobila lakše prijelome. Lokalne vlasti su u više navrata pokušale zabraniti praksu, ali otpor zajednice je žestok. Obitelji koje sudjeluju, uglavnom iz nižih kasta, vjeruju da će bez ovog rituala njihova djeca biti osuđena na život u siromaštvu i bolesti. Za njih, nekoliko sekundi terora vrijedi ako jamče desetljeća božanskog blagoslova. Indija. Kada se ljudi vjenčaju s drvećem i životinjama, u prostranim regijama Indije, posebno u državama Bihar, Karnataka i Tamil Nadu, postoji vjerovanje da se određeni ljudi rađaju pod tako zlokobnim astrološkim konfiguracijama da je njihov prvi brak predodređen da završi tragično. Te osobe, poznate kao manglici, moraju sklopiti žrtveni brak prije nego što se mogu vjenčati s ljudskim bićem. Njihovi supružnici mogu biti drveće, kipovi božanstava, životinje, pa čak i neživi predmeti. Tradicija proizlazi iz vedske astrologije, koja položaj planeta Marsa u određenim kućama horoskopa identificira kao znak skore smrti supružnika. Kako bi neutralizirali ovo kozmičko prokletstvo, manglici moraju potrošiti svoj prvi brak na biće, koje može apsorbirati negativnu energiju bez razornih ljudskih posljedica. Brakovi s drvećem su najčešći. Ceremonija slijedi sve rituale tradicionalnog vjenčanja: pozivnice, cvjetne ukrase, razmjenu vijenaca, svetu vatru i bračne zavjete. Razlika je u tome što je jedno od mladenke i mladoženje banjanovo drvo, smokva ili bilo koje drvo koje se smatra svetim. Ljudska mladenka, odjevena u tradicionalni crveni sari i vjenčani nakit, obilazi deblo 7 puta dok svećenici recitiraju sanskrtske mantre. Nakon ceremonije drvo se ritualno ubija, siječe ili spaljuje, čime se osoba oslobađa astrološkog prokletstva. Tek tada se mogu udati za čovjeka bez straha od preranog udovištva. Neke obitelji radije udaju svoju djecu za brončane kipove božanstava, koji se zatim tope, ili za životinje poput koza ili pasa, koje se žrtvuju nakon rituala. Kina. Brakovi duhova koji ponovno spajaju mrtve. U udaljenim planinama sjeverne Kine, prvenstveno u pokrajinama Shaanxi i Henan, i dalje postoji jedna od najmakabričnijih bračnih tradicija na planetu. Brakovi duhova, gdje obitelji kupuju leševe mladih žena kako bi se udale za svoje mrtve, neoženjene sinove. Ova praksa, poznata kao Minghun ili duhovni brak, stara je više od 3000 godina i temelji se na vjerovanju da duhovi samaca vječno pate u zagrobnom životu.
Tradicija proizlazi iz drevne kineske kozmologije, koja smatra da mrtvima treba društvo u duhovnom svijetu baš kao i u zemaljskom svijetu. Muškarac koji umre neoženjen postaje gladni duh, koji će mučiti svoju obitelj nesrećom, bolešću i katastrofom dok ne pronađe duhovnu suprugu. Jedini način da se smire ti očajni duhovi jest da im se osigura društvo za cijelu vječnost. Proces počinje kada obitelj izgubi neoženjenog sina. Nakon početnog sprovoda, roditelji angažiraju specijalizirane posrednike kako bi pronašli tijelo mlade, neoženjene žene koja je nedavno umrla. Cijene mogu doseći $50.000, ovisno o dobi, fizičkom izgledu i kvaliteti leša. Najcijenjenije su najmlađe i najbolje očuvane žene. Nakon što se tijelo nabavi, na groblju se organizira potpuna ceremonija vjenčanja. Oba lijesa postavljaju se jedan pored drugog, ukrašena crvenim i zlatnim cvijećem. Taoistički svećenik čita bračne zavjete dok članovi obitelji prinose hranu, krivotvoreni novac i osobne predmete koji će duhovima trebati u bračnom životu nakon smrti. Ritual kulminira kada se tijela pokopaju zajedno u istom grobu ili u susjednim grobovima povezanim podzemnim tunelima. Obitelji vjeruju da se u trenutku zajedničkog pokopa duhovi spajaju u vječnom braku, konačno pronalazeći mir koji im je bio uskraćen u životu. Ali potražnja za nevjestama duhovima stvorila je zlokobno crno tržište. Pljačkaši grobova iskopavaju groblja tražeći svježe ženske leševe. U ekstremnim slučajevima dokumentirana su ubojstva mladih žena posebno kako bi opskrbile ovo tržište. Kineske vlasti uhitile su kriminalne mreže koje upravljaju farmama nevjesta duhova, gdje su otimale i ubijale žene kako bi prodale njihova tijela očajnim obiteljima. Svakih nekoliko mjeseci mali disk se zamjenjuje nešto većim. Usna, prisiljena stalno se širiti, postupno se deformira u grotesknu izbočinu sposobnu za smještaj ploča promjera do 30 cm. Donji prednji zubi namjerno se vade kako bi se napravilo mjesta za tanjur, ostavljajući žene s trajno unakaženim osmjesima. Mursi žene ne mogu normalno jesti, piti ili govoriti s tanjurima. Moraju ih skinuti za svaki obrok, otkrivajući ogromna, rastegnuta usta, koja su uznemirujuća čak i posjetiteljima naviklima na drugačije standarde ljepote. Bez tanjura, njihove donje usne više poput vreća, opuštene kože do brade. Ali za Mursi muškarce, ove deformacije predstavljaju vrhunsku žensku ljepotu. Što je veći tanjur koji žena može nositi, to se smatra privlačnijom i veći miraz će njezina obitelj dobiti kada se uda. Žene bez pločica za usne smatraju se lijenima ili kukavicama, nesposobnima za brak i osuđenima na život usidjelice i društvenog ostracizma. Tradicija također ima duhovne komponente. Mursi vjeruju da pločice za usne štite žene od zlih duhova koji ulaze u tijelo kroz usta. Što je tanjur veći, to je veća duhovna zaštita koju nosi. Zato najstarije i najuglednije žene nose najveće diskove, neki toliko teški da zahtijevaju dodatnu potporu za vrat. No prije nego što otkrijemo 3 najuznemirujuća običaja koja je čovječanstvo ikada osmislilo, moramo zastati kako bismo priznali one tradicije koje, iako ne dosežu vrhunske pozicije, ostaju dovoljno ekstremne da trajno promijene one koji im svjedoče. To su običaji koje bi bilo koji drugi popis smatrao najčudnijima na svijetu, ali koji su jedva uspjeli zaslužiti počasno spominjanje u našoj recenziji. Mjanmar. Kajanske žene s dugim vratom. U udaljenim planinama države Kajah u Mjanmaru, a sada i u izbjegličkim kampovima u Tajlandu, kajanske žene nose pozlačene mesingane ogrlice koje postupno izdužuju njihove vratove do proporcija koje se čine fizički nemogućima. Ove žene žirafe, kako ih turisti nazivaju, mogu imati vratove rastegnute i do 25 cm duže od normalnog, stvarajući izgled toliko čudan da je postao međunarodna turistička atrakcija. Tradicija počinje kada djevojčice napune 5 godina. Na posebnoj ceremoniji starješine kajanske populacije stavljaju prvu ogrlicu oko djetetovog vrata. To je kontinuirana spirala od pune mijedi teška otprilike 2 kg. Svake godine, tijekom određenih rituala, dodaju se dodatni prstenovi, postupno povećavajući težinu i pritisak na vrat. Proces izduživanja nije onakav kakvim se čini.
Suprotno uvriježenom mišljenju, vrat se zapravo ne isteže. Ono što se događa jest da stalna težina ogrlica pritišće ključnu kost i gornja rebra, stvarajući optičku iluziju izuzetno dugog vrata. Mišići vrata postupno atrofiraju zbog nedostatka upotrebe, postajući potpuno ovisni o vanjskoj potpori mesinganih prstenova. Do trenutka kada žena Kajan dostigne odraslu dob, može nositi ogrlice teške i do 10 kg. Ovi prstenovi se nikada ne skidaju, čak ni za kupanje ili spavanje. Žene su razvile posebne tehnike pranja kose i tijela manevrirajući oko nepokretnih ogrlica. Spavanje zahtijeva posebne jastuke kako bi poduprlo dodatnu težinu. Kajanska tradicija vjeruje da ogrlice štite od napada tigrova koji navodno grizu vratove svojih žrtava. Također vjeruju da su žene s dugim vratovima ljepše i bolje opremljene za komunikaciju s duhovima predaka. U kajanskoj kozmologiji dugi vrat simbolizira eleganciju, gracioznost i duhovnu povezanost. Ali medicinska stvarnost je tmurnija. Žene koje su desetljećima nosile ove ogrlice imaju ozbiljno oslabljene kosti vrata. Kad bi se prstenovi uklonili nakon godina nošenja, mnoge ne bi mogle podnijeti težinu vlastite glave. Atrofirani mišići ne bi mogli pružiti strukturnu potporu, što bi potencijalno moglo rezultirati fatalnim prijelomima kralježaka. Indonezija. Toraje i njihovi živi mrtvi rođaci. U maglovitim planinama južnog Sulawesija u Indoneziji pleme Toraje razvilo je odnos sa smrću toliko intiman i dugotrajan da je duboko uznemirujući za svakog stranca. Za Toraje smrt nije događaj koji se događa u određeno vrijeme, već postupan proces koji se može protezati godinama. Pokojnici se ne smatraju istinski mrtvima sve dok se ne održi njihov posljednji sprovod, a u međuvremenu nastavljaju živjeti sa svojim obiteljima kao aktivni članovi kućanstva. Kada netko umre u obitelji Toraje, tijelo se ne pokapa odmah. Umjesto toga, omota se u više slojeva tkanine i tretira mješavinom bilja i prirodnih kemikalija koje usporavaju, ali ne sprječavaju u potpunosti raspadanje. Pokojnik, sada nazvan Toma Kala, bolesna osoba, smješta se u obiteljski dom u kojem je živio, obično u vlastitu sobu, a obitelj nastavlja brinuti o njemu kao da je jednostavno bolestan. Dnevna rutina za pokojnike je pedantna i sustavna. Svako jutro članovi obitelji bude pokojnika nježnim razgovorom i prepričavanjem događaja prethodnog dana. Nudi im se svježa hrana, stavlja se blizu tijela, a kasnije se uklanja kako bi jeli živi, a odjeća im se redovito mijenja. Djeca u obitelji odrastaju prirodno komunicirajući s pokojnim rođakom, često se igrajući blizu tijela i učeći ih pokazivati poštovanje i naklonost. Tijelo je uključeno u sve važne obiteljske odluke. Prije bilo kakvih značajnih promjena u domu, pokretanja posla ili planiranja braka, obitelj se okuplja oko pokojnika kako bi se konzultirala. Vjeruju da duh još uvijek prebiva u tijelu i može komunicirati putem snova ili suptilnih znakova. Tijekom festivala i proslava pokojnici primaju darove, pjeva im se i uključeni su u obiteljske fotografije. Proces očuvanja doma znači da se tijela polako, ali vidljivo raspadaju. Koža tamni i bore se, crte lica se iskrivljuju, a postupno se pojavljuje karakterističan miris raspadanja. Međutim, obitelji Toraja toliko su navikle na te promjene da ih doživljavaju kao prirodni dio procesa bolesti svog rođaka. Duljina ovog suživota s pokojnikom ovisi o financijskim resursima obitelji. Sprovodi u Toraji su izuzetno skupi, često zahtijevaju klanje desetaka vodenih bivola i hranjenje stotina gostiju nekoliko dana. Siromašne obitelji mogu godinama držati svoje mrtve kod kuće dok štede dovoljno novca za pristojan sprovod. Tijekom godišnjeg festivala Manene, koji se održava svakog kolovoza, obitelji Toraje ekshumiraju tijela već pokopanih rođaka, pažljivo ih čiste, presvlače i provode ih kroz selo. Uobičajeno je vidjeti povorke prirodno mumificiranih leševa, neki nose nove šešire ili sunčane naočale, a nose ih njihovi nasmijani potomci dok turisti fotografiraju prizor u fasciniranom užasu. Indija. Agori koji proždiru ljudsko meso. Na svetim obalama rijeke Ganges, u krematorijima Varanasija,
I u izoliranim špiljama na Himalaji žive Aghori, hinduistička sekta koja prakticira rituale toliko ekstremne da dovode u pitanje najosnovnije pojmove čovječanstva. Ovi asketi, koji sebe smatraju najčišćim štovateljima boga Šive, prihvatili su duhovnu filozofiju koja uključuje ritualni kanibalizam, snošaj s leševima i gutanje tvari koje bi ubile bilo koju drugu osobu. Aghori djeluju pod radikalnom duhovnom pretpostavkom. Da bi se postiglo potpuno prosvjetljenje, mora se nadići sva dualnost, uključujući razlike između čistog i nečistog, svetog i profanog, života i smrti. U svojoj potrazi za prevladavanjem tih mentalnih ograničenja, namjerno prihvaćaju sve što hinduističko društvo smatra najzagađujućim i najodvratnijim. Ako drugi izbjegavaju leševe, oni ih traže. Ako drugi odbacuju ljudsko meso, proždiru ga s poštovanjem. Aghori inicijacijski ritual započinje kada aspirant, obično nakon godina manje ekstremnih asketskih praksi, potraži Aghori gurua u krematorijima. Majstor procjenjuje iskrenost kandidata podvrgavajući ga testovima koji uključuju spavanje na svježim leševima, pijenje ljudskog urina pomiješanog s alkoholom i konzumiranje izmeta bez pokazivanja gađenja. Samo oni koji završe ove testove s potpunom smirenošću smatraju se spremnima za dublje rituale. Praksa aghorijskog kanibalizma slijedi specifične protokole koji su stoljećima čuvani u tajnosti. Tijela moraju doći iz krematorija, po mogućnosti od ljudi koji su umrli prirodnom smrću, nikada od zarazne bolesti ili nasilja. Meso se konzumira sirovo, obično za vrijeme mladog mjeseca, u ceremonijama koje mogu trajati cijelu noć. Aghori vjeruju da konzumiranjem ljudskog mesa apsorbiraju pranu ili životnu silu pokojnika, ubrzavajući vlastiti duhovni napredak. Ali kanibalizam je samo jedan aspekt njihovih praksi. Aghori također prakticiraju šava sadhanu, meditaciju na svježim leševima, ponekad ih držeći kao društvo tjednima. Neki izvode seksualne rituale s prostitutkama koje menstruiraju izravno nad raspadajućim tijelima, vjerujući da kombinacija života, smrti i plodnosti stvara najmoćniju moguću duhovnu energiju. Njihove materijalne stvari su jednako uznemirujuće. Zdjele za piće izrađene su od ljudskih lubanja, ukrašene svetim mantrama. Nose ogrlice od ljudskih kostiju, mažu svoja tijela pepelom krematorija pomješanim s masnoćom leševa, a štapovi za hodanje isklesani su im od ljudskih bedrenih kostiju. Neki aghori razvili su izvanrednu fizičku otpornost na toksine i patogene, očito rezultat desetljeća konzumiranja tvari koje bi inače bile smrtonosne. Indijske vlasti pokušale su kontrolirati ove prakse, ali aghori djeluju na marginama društva, zaštićeni drevnim vjerskim tradicijama i teškoćom primjene modernih zakona na drevna vjerovanja. Nadalje, mnoge aghore lokalne zajednice prepoznaju kao posjednike nadnaravnih moći, sposobnost liječenja neizlječivih bolesti, predviđanja budućnosti ili komunikacije s mrtvima. Rijetki zapadnjaci koji su dokumentirali rituale Aghorija opisuju iskustva koja su ih trajno obilježila. Robert Svoboda, američki znanstvenik koji je godinama živio s Aghori guruom, prepričava ceremonije na kojima je svjedočio djelima koja su, njegovim riječima, redefinirala moje razumijevanje što znači biti čovjek. Opisuje trenutke kada je granica između užasa i duhovne ekstaze potpuno nestala. Aghori predstavljaju možda najekstremniji izraz ljudske duhovne potrage. U svom radikalnom odbacivanju svih društvenih normi, u svom dobrovoljnom prihvaćanju najodvratnijeg i najstrašnijeg, traže oblik transcendencije koji ostatak čovječanstva smatra nemogućim ili nepotrebnim. Oni su bića koja su odabrala hodati duhovnim teritorijima gdje se malo tko usuđuje upustiti, plaćajući svojom konvencionalnom ljudskošću cijenu onoga što vjeruju da je apsolutna sloboda duše. Na kraju ovog putovanja kroz najčudnije običaje planeta pojavljuje se uznemirujuća istina. Čovječanstvo je daleko raznolikije, kreativnije i ekstremnije nego što nam naše svakodnevno iskustvo dopušta zamisliti. Svaka od ovih tradicija, koliko god uznemirujuća bila, predstavlja iskrenu potragu cijelih zajednica za smislom, identitetom i transcendencijom u svijetu koji se često čini lišenim smisla.